S približavanjem jeseni, prije no što počnemo čistiti vrtove i pripremati ih za narednu sezonu, ostalo nam je još nekoliko biljaka koje trebamo razmnožiti. Razmnožavanje biljaka radimo da bi popunili mjesto u vrtu, voćnjaku ili dijelu dvorišta, ali prvenstveno da bi usrećili nekog poklonom. Šta ima ljepšeg nego pokloniti nekom cvijet, i to ne bilo kakav cvijet. U ovom videu pokazati ćemo na koji način razmnožiti drvo magnolija. Razmnožavanje magnolija obavlja se sa položnicama ili margotiranjem. Pokazati ćemo oba načina, pa izaberite sebi prikladniji način. Položnice su grane ili izdanci biljke koji se mogu poviti prema zemlji, gdje ih zatrpamo zemljom ili mješavinom pijeska i zemlje. Jednostavno pored stabla iskopamo kanal u koji položimo granu te je potrpamo. Da bi granu ili izdanak lakše spustili na tlo, pripremiti ćemo nekoliko komada žice u obliku slova U. Rasporediti ćemo izdanke te ih razmaknute pričvrstiti na tlo. Sa onog dijela stabljike koji ćemo potrpati skidamo svo lišće. A nakon toga preko položnica navlačimo sloj zemlje. Vrhove izdanaka koje smo potrpali uspravljamo i po potrebi pričvršćujemo za neki štap. Bitno je i zaštititi izdanke od mogućeg oštećenja uslijed obrade tla ili košenja trave u narednom periodu. Mi ćemo ovdje iskoristiti sve izdanke kako bi napravili veći broj sadnica. Ako je drvo magnolije izraslo, a pri tlu nemate mladih izdanaka, tada razmnožavanje možemo izvršiti margotiranjem. No prije nego pokažemo taj način razmnožavanja, recimo nešto o porijeklu ove ukrasne biljke. Magnolija koju najčešće možemo vidjeti u dvorištima i parkovima je u stvari hibrid nastao križanjem dvije vrste magnolije. Prepoznatljiva je po bujnim cvjetovima koje možete vidjeti u rano proljeće u nježnim bojama i nijansama bijele, roze i ljubičaste. Najčešće su iznutra bijeli, a izvana ljubičasto rozi, no tonovi boja, oblika, veličine i vremena cvatnje razlikuju se ovisno o sorti. Stablo može da naraste do 6 metara u visinu, a najprivlačnija je u fazi cvjetanja. U vrijeme cvjetanja magnolija još ne formira lisnu masu, pa sva ljepota ovog ukrasnog stabla dolazi do izražaja. Nakon što smo položili sve izdanke, preko njih ćemo navući još zemlje koju smo pomiješali sa pijeskom te obilno zaliti. Biljke ćemo ostaviti da stoje do sljedeće jeseni, te ćemo ih tada izvaditi i odvojiti od matične biljke. Do tada će biljke stvoriti zasebno korijenje, a moguće je odmah u prvoj godini da formira i cvjetove. Već smo u ranijim videima na nekoliko primjera pokazali kako se vrši proces margotiranja. Limun i smokve koje smo razmnožavali na ovaj način su se dobro razvili, već u idućoj godini ćemo ih morati presaditi u veću posudu. Za svaku biljku u fazi presađivanja jako je bitan razvijen korijenov sistem, pa zbog toga ne treba žuriti sa presađivanjem i skidanjem sa matične biljke.
Ako je grana magnolije ili neke druge voćke visoko i ne može dosegnuti tlo, primijeniti ćemo margotiranje. To radimo tako što oko grane sa koje skinemo sloj kore dodajemo zemlju te je zatvaramo da bi spriječili isušivanje. Na ovaj način ponašamo uslove koje izdanak ima kada ga potrpamo zemljom. Da bi biljku natjerali da pusti korijen, skinuti ćemo joj koru oko čitave grane sa razmakom oko 2 do 3 cm. Prilikom skidanja kore obratite pažnju na tanki sloj ispod kore, koji također treba sastrugati. Na ovaj način usporavamo protok hranjiva kroz koru, pa je biljka prisiljena da premosti ranu na kori. Ako je razmak između ureza mali, biljka će zatvoriti i zaliječiti ranu. U tom slučaju biljka neće pustiti korijen. Sa druge strane, ako je razmak prevelik, tada biljka neće moći premostiti oštećenje te će se izdanak osušiti. Kod ovog dijela postupka trebate ipak biti malo oprezniji da pravilno odradite ovaj dio. Vrećicu kojoj smo otvorili dno navukli smo na granu te zatvorili u donjem dijelu. To možete napraviti gumicom ili samoljepljivom trakom. Zatim u vrećicu stavljamo zemlju te oblikujemo kuglu oko dijela grane sa kojeg smo skinuli koru. Zemlja treba da bude vlažna, ali ne previše. Dovoljna je manja količina vlage u zemlji. Zatvaranjem vrećice u gornjem dijelu spriječavamo isušivanje zemlje te će se korijen vrlo brzo početi razvijati. Ovo je jako dobra metoda koju smo probali na dosta vrsta te je uvijek dala rezultate. Kod nekih vrsta je dovoljno samo mjesec dana da se formira korijen, a kod nekih je potrebna čak i čitava godina. Ovaj zatvoreni sistem u vrećici povremeno pratimo, pa ako je period suše, može se desiti da u tlu fali vode. U tom slučaju dodajemo vodu kroz rupicu koju napravimo u vrhu vrećice. Sada kada smo margotirali dvije grane, potrebno je spriječiti dotok svjetlosti da bi se korijen što bolje razvijao. Naše kugle ćemo omotati aluminijskom folijom koja će spriječiti dotok svjetlosti. Za brži razvoj korijena i veću efikasnost procesa margotiranja može se koristiti i hormon za užiljavanje koji posipamo po dijelu grane sa kojeg smo skinuli koru. Kao što smo već rekli, u slučaju manjka vode ne zaboravite je dodati. A za nekoliko mjeseci mi ćemo pokazati kako izgledaju naše margotirane magnolije. U ovim uslovima biti će dovoljno oko 2 mjeseca da se formira prvo korijenje. Nadamo se da će i vama ovi načini razmnožavanja biljaka biti od koristi. Vjerujemo da i vi imate želju da razmnožite neku biljku koja je vama draga. Pa ne čekajte, ako već niste, pokušajte na ove načine.
Voljeli bi kada bi nam pomogli da ove informacije dođu do što većeg broja ljudi i na taj način potaknemo što više ljudi da se pridruže našoj zajednici. Pokušajmo zajedno posaditi što više biljaka i naučimo nove generacije kako živjeti sa biljkama i uživati u njihovim blagodatima.